A sada vlada. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radiotelevizije žele vam dobro jutro. Gošća današnje emisije Sada vlada je Ministrica zaštite okoliša i zelene tranzicije Marija Vučković, želim vam dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Po prvi puta u ovoj emisiji u ulozi ministrice zaštite okoliša i zelene tranzicije. Jeste li sve proučili, jeste li uspjeli pohvatati sve konca od kad ste stupili na dužnost? Pa evo, hvala vam na pitanju. Još jednom ću se zahvaliti na pozivu. Naravno, uvijek se ima što učiti. Uvijek ima nepoznatog u bilo kojem poslu koji se radi, bez obzira koliko se dugo radi, a naročito kad se tek započinje. Jedan dio je bio mi donekle poznat, s obzirom da je bio blisko vezan za moj prethodni resor. To su bio raznolikosti priroda, te zaštita voda, navodnjavanje. Dobro smo surađivali, zato smo skupaj realizirali projekte koji su bili dovoljni za preko 8000 hektara poljoprivrednog zemlja Zemljišta novog navodnjavanja, a ovaj dio koji je vezan za gospodarenje otpadom, zelene tranzicije i slično to je jedan ogromni veliki novi izazov. Kada ste spomenuli zemljište, onda ćemo odmah početi i s tim. Puno je zemljišta koje je zapušteno, puno zemljišta koje ljudi ni ne znaju da su vlasnici to zemljište može predstavljati potencijalnu opasnost i kada je riječ o požarima, poplavama ili svemu ostalome, jer zapravo ne znamo što se na njemu događa. Da, svakako su imovinsko-pravni odnosi, iseljena područja i mnogo toga što se nadovezuje na ovo problematični. Mi smo i ovo ljeto nakon požara koji su harali Dalmacijon obećali da ćemo izmjeriti vrlo brzo jedan akcijski plan. Nismo tome pristupili na klasičan način, no nismo zaboravili obećanje pa smo mjere koje čine tako, takav, mm. jedan, tak, takav jedan naš plan akcijski aktivnosti već u javnom savjetovanju primjerice restauracija travnjaka zaštita vodu, toga koje će se raditi preko ustanova koje upravljaju zaštićenim područjima isto tako pripremamo jedan poziv koji je namjenski za hrvatske šume kako bi se očistila dodatna površina poslije će se to dati onima koji će se baviti ekstenzivnim stočarstvom na taj način ćemo recimo jedan dio takvih aktivnosti rješavati no isto tako smo i za druge aktivnosti sa drugim tijelima u sustavu poput Hrvatsko vatrogasno zajednico, nadležnim središnjim državnim uredom, ministarstvima u kontaktu kako bismo se bolje pripremili za 2025. godinu, no izazovi će postojati, rizici će biti sve veći tu će biti nužna suradnja s ministarstvom poljoprivrede svakako vaš uvijek. kolega dobro surađujete pitate razmjenjujete informacije jesmo da i svi u vladi dobro surađujemo idemo sada na ono što je svima jako poznato i što nas ovako dosta muči dugi niz godina hrvatska i bivša jugoslavija nije baš vodila puno računa o otpadu postoje crne tolje točke u Hrvatskoj koje hitno treba sanirati. Evo, posljednjih dana u medijima dosta se pričalo o Crnom brdu u Velom ratu, slično tako je u Biljanima Donjim kod Benkovca, sve su to ostavštine bivših tvornica iz Šibenika. E, ima li naznaka da bi se to trebalo riješiti ili je to dugotrajan proces? A proces je svakako dugotrajan, a meni se čini nakon uvida u dokumentaciju da je evo, mogao se vjerojatno i brže rješavati no riječ jest o kompleksnom procesu naravno tu nema nikakvih dvojbi to se mora rješavati crne točke koje su ostale kao loše nasljeđe gospodarenja otpadom ili nus produktima iz komunističkog razdoblja treba to tako jasno reći jer meni su neke, neke, neke aktivnosti koje sam pročitala način zbrinjavanja doista u današnje vrijeme nevjerojatne čine plan sastavni su dio plana gospodarenja gospodaranja otpadom za razvoj od 23. do 2028. 20. godine. Za jednu imamo i presudu i, ovaj, i mi smo tome, mi smo tome pristupili sad vrlo ozbiljno. Radilo se to i prije. Pod, određene aktivnosti su kod primjerice jame, sovjak, biljane donji već značajne poduzete, više tih crnih točaka. Ja se sada bavim posebno, da treba to reći, zajedno sa suradnicima, nastavno naravno na interes javnosti i dugim ratom, ali se bavimo svim ostalim i obrovcem i kaštelanskim zaljevom i mi ćemo uskoro obznaniti jedan dokument. Nije bitan status usvajanja, bitne su naše namjere da je to dokument jasan i da smo odgovorni za aktivnosti i rokove, obavještamo javnost ako nailazimo na prep. Preke. i taj jedan e, dokument će biti objavljen u suradnji s Fondo za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost na našim stranicama gdje ćemo mi dati pregled koje aktivnosti smo obavili u proteklih nekoliko mjeseci i što nas čeka u narednom razdoblju ono nejasno pitanje koje meni ostaje kao lajku, a vjerujem i mnogim slušateljima ta troska crna da. neki kažu materijal neki kažu sirovina treći kažu otpad što je to za pa zato loš? što može to treba zato, s njim zato što može biti i jedno i drugo evo ja ću se vratiti na otpad u dugom ratu pod određenim uvjetima ta vrsta ostataka može biti mineralna sirovina no u ovom slučaju to sad nije tako znači mi smo napravili upravo smo primili nacr završnog izvješća naručili smo napravila ovlaštena institucija naravno dodatna istraživanja kako bismo otklonili dvojbe i lokalne za ili nadopunili naša znanja kako bi se to saniralo na ispravan način te namjeravamo uskoro pokrenuti sanaciju ovog sanaciju ovog područja znači može biti otpad pri čemu ako govorimo da može biti otpad može biti i opasni može biti i neopasni otpad uglavnom je riječ o neopasnom otpadu a isto tako može pod određenim uvjetima biti i mineralna sirovina za, to, za neke od takvih točaka idu i sudski procesi, već je bilo naređeno na firmama da to saniraju, da. pa su plaćali globe. Međutim, očigledno da to ne funkcionira. Mnoge od tih tvrtki su u stečaju uh, ili ih više uopće ni ne postoje. Tko bi onda to trebao sanirati? Hoće Dak... li to ići o trošku države, lokalne zajednice ili nekog treba? Dakle, postoji jasna prilična odredba u zakonu. Dužan je to sanirati onečišćivač ili i odnosno njegov pravni slijednik. No vidjeli smo u praksi da postoje brojne komplikacije i da se malo toga pozitivnog događalo. Tu je rješenje, ako je to tako, isto napisano u prilično jasno u Zagrebu, rješava država, rješava nadležno ministarstvo, to smo mi, k knjiži založno pravo na zemljištu. Ne, ja ćemo naići na problem gdje nije bilo zemljište u vlasništvu onečišćivača nego je bilo u, u, najmu, no je, postoje jedno efikasno postoji jedan efikasan alat koliko ja vidim u zakonu, to je založno pravo. Puno se rade na zelenoj tranziciji, voda, sunce, vjetar, sve su to besplatni energenti koje zapravo treba jako dobro iskoristiti međutim ne na način hidroelektrane na Uni. Dakle, to je sada bilo u fokusu javnosti, evo došlo je rješenje Ministarstva graditeljstva o nepravomoćnosti građevne dozvole, dakle, trebala je biti hidroelektrana, ali ne takva i ne na takav način. To bi bio rezime nekakav ili pa, dakle što se tiče općenito hidroelektrana, one su koliko se meni čini kao lajku potrebne u hrvatskom energetskom miksu. Ako želimo biti neovisni, ako želimo postići e, tu tranziciju, mi moramo imati jedan dobar energetski miks koji ne može završiti samo na solarima i vjetru. To je meni evo, to ja to se meni ni kao like. naravno, da prilikom usvajanja lokacija, kapaciteta i svega ostalog bitno za neki zahvat u prostoru za projekt treba komunicirati s lokalnom zajednicom i ovaj, ovdje koliko vidim, ta hidroelektrana bila u prostornim planima već jedno dulje vrijeme. Prostorni planovi znamo kako se usvajaju pred općinskim vijećem, pred županijskim skupštinama, dobijaju suglasnost nadležnog ministarstva, provode se javni uvidi javno, javna savjetovanja. Dakle, to a, pitanje je li tamo trebala biti hidroelektrana ili ne, ne baš na ovoj čini mi se mikrolokaciji, svakako je pitanje koje se rješavalo davnih, davnih dana. E, p, e sad, ako je i u prostornom planu ako je i u prostornom planu, naravno, treba poštivati sve propise. U ovom slučaju Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije je napravilo svoj upravni nadzor odmah po službenoj dužnosti obavijestila nadležne dionike, a pravna smo država treba poštivati propise i ob, trebalo je pustiti nadležne institucije da dalje rade svoj posao na vrijeme. Država je u ovom, ova država, ova Vlada u kojoj nisu, ko, kojoj nisu davane te suglasnosti. Je napravila sve što je trebala i radila je na vrijeme. Vidjet ćemo što će se dalje događati e, i hoće li još možda kakva hidroelektrana uskoro osvanuti nova. Otpad, njegovo razdvajanje, saniranje u nekim sredinama odlično funkcionira, dakle i u malim gradovima jako dobro organizirano. Međutim, veći gradovi teže se nose s tim odvajanjem, e, možda su ljudi više nedisciplinirani. E, bilo je priče da ćemo plaćati penale, da do određene godine moramo postići određeni postotak razdvajanja kako sada stojimo i smiješa li nam se penali ili ne pa mi smo nedavno prezentirali izvješće o odvajanju za 2023 godinu mi ćemo konstantno komunicirati s javnošću. Mi u nekim elementima postižemo ciljeve koji su kvantificirani, a u nekim ne i to smo jasno rekli. Što se tiče nadležne pravne regulative treba jasno reći da je ona uspostavljena i prije nego što se Hrvatska pridružila sa većinom ciljeva koji su mjerljivi, koji uh -huh. su eh, vezujući koji su kvanti, i koji su kvantificirani. Dakle Hrvatska je učinila ogroman napredak. Primjerice od 2016. Godine do danas se stopa odvajanja podigla za 24 na 48%, to je dvostruko. Dakle, to je u kratkom vremenu brzi napredak, ali mi još ali mi nismo postigli cilj koji je zemljama postavljen i prije nego što smo mi postali e, država članica. Tu nas čekaju brojni izazovi. Značajne su sredstva uložena, najprije e, znači središnja točka e, jesu centri za gospodarenje otpadom, ali to ni blizu nije dovoljno. E, niz je drugih e, investicija koji se sufinanciraju putem Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Također i putem drugih drug, ministarstva kroz operativne programe, kroz nacionalni program otpornosti i od nacionalni program otpornosti i oporavka i na posjetku ono što nije manje važno, i na što je možda teže utje, može se naravno utjecati no evo ne može se ne može se na govoriti o tome na način na koji govorimo o ulaganjima brojkama investicijama uh -huh. to je obrazovanje edukacija svijest promjena kod ljudi koja će se koja se događa a za koju treba vrijeme i kojoj trebamo prionuti u odnosu na naše male i mlade od najranijih nogu Evo, svi smo svjesni u Zagrebu ako je zgrada sa više stanova, ako je kontejner za mišoviti otpad negdje na jednoj frekventnoj lokaciji, da ćemo u njemu naći svašta. Neće biti samo plavih vrećica, bit će kakvi god bilo. Jel? To je jedan od pokazatelja zapravo da stanovništvo određenog grada ne poštuje. U priobalju gdje su kontejneri sa karticom, gdje ne možeš ubaciti ti miješani otpad. E, ako naravno nisi korisnik i, i, i ima čip... E, e... Pogledamo iz tih kontenera za plastiku, za papir, zapravo neugodan miris mješanog otpada. Dakle, ljudi bacaju distignu. stignu. Gdje je manje puno, tu bacaju. Pa, sa ljudima će dakle, se trebati... Tu je možda jedan od najvećih problema. Sa ljudima se radi i trebati će se raditi još više. Dakle, svi naši ciljevi, svi naši ciljevi polaze i moraju polaziti od toga kako upravljamo uh, prirodom i okolišen oko sebe. Oko, oko sebe. To, to, je, početak svega, da čuvamo naše resurse, da čuvamo okoliš. Dakle, početak svega je suživot čovjeka i prirode i poštivanje propisa. Ja, u ovom smislu, ja vjerujem da će to ići na bolje i ide na bolje. Primjerice, prema posljednjem izvješću, 200, istina je da oko 170 jedinica lokalne samouprave nema pozitivne primjerice pomake u odnosu na 2022. godinu ali još više ih ima više od 200 ih ima e, treba naglasiti da preko 50 jedinica lokalne od ne preko 50 nego točno 50 to prostite ima pomak od preko 10% u jednoj godini to su veliki pomaci u svakom slučaju uvijek pozivamo građane budite malo odgovorni razmišljajte nije teško odvojiti možda malo više vremena i malo više prostora u, u stanovima kako bi bilo lakše i kako bi sve to skupa funkcioniralo ono što je u fokusu e, uvijek građana e, to su e, javni pozivi za energetsku obnovu zgrada i kuća dakle idealno vrijeme idealno e, idealan besplatan ova Zapravo za jedan dobar dio rekonstrukcije, kut prozora, vrata, fasada ili što već je. Prošle godine je bio jedan veliki poziv, ja. puno novca. Hoće li i ove godine tako biti? da namjeravamo o, namjeravamo opet poziv objaviti naravno poziv poziv je objavljen preko fonda za zaštitu mm -hmm. okolišenega energetsku učinkovitosti i na njega je stiglo čak 12.000 prijava bilo je određenih upita vezanih za brzinu obrađivanja prijava to je to jest veliki posao predstoji nam za iduće pozive se dodatno možda i digitalizirati radimo na tome no mogu čini mi se sa prilično sa, sa prilično čvrstim uvjerenjem reći da će svi pozivi, da će sve prijave biti obrađene u naredna 3-4 mjeseca. Velike dio je već obrađen, značajno se ubrzao rad posljednja 3, posljednja 3 mjeseca i da, odgovorit ću još jedno na vaše pitanje, poziv će biti ispočetka početka. Mi ćemo o planu natječaja izvijestiti javnost i onih koji će biti preko fonda i onih koji će i, e, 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 i, oni koji će biti objavljeni preko Ministarstva zaštite okoliša zelene tranzicije. Osim ovog poziva na koji se javilo čak 12.000 e, potencijalnih korisnika spomenuću i više stambene zgrade i reći da je u našem mandatu obnovljeno e, obnovljeno, energetski obnovljeno više od 2000 zgrada za različite namjene u vlasništvu privatnih stanara, kulturnih dobara, zgrada za javne namjene, obrazovnih, zdravstvenih i to je jedan ogroman iskorak. Hoće li u ovom pozivu biti i poziv za fotonapone? nekako mnogi razmišljaju s obzirom na cijene, cijene, električne energije da bi im dobro došlo. Mi smo, imali, mi smo objavili još jedan poziv već 27.9. no on je bio ograničen, nastavit ćemo to raditi dalje. Naravno, sredstva fonda se prikupljaju na specifičan način, stoga je potrebno pričekati neko vrijeme da se nova sredstva prikupe, ali kao što sam rekla, vrlo skoro ćemo izvijestiti javnost o našem indikativnom planu, znači o tromjesečima o objave poziva kroz 25. godinu. Hrvatska je dio svjetskog plana protiv klimatskih promjena. Svi smo ih svjesni. Strašne vrućine su bile ovoga ljeta. Sve je to uzrok klimatskih promjena. Što je u fokusu tog plana za Hrvatsku? dakle kad govorimo i o ovim veliki, velikim vrućinama visokim uh -huh. temperaturama sigurno je da smo ih osjećali i prije osobito mediteranski dio hrvatske Ali ono što primjećujemo kao specifičnost jest duljina trajanja uh -huh. takvih duljina trajanja takvih dana i to naravno ima svoje ozbiljne posljedice koje osjećaju mnogi segmenti društva zelena tranzicija ta jedna preobrazba ambiciozna preobrazba koja ima neke svoje prve cilj ciljeve do 2030. Dugoročne ciljeve do 2050. I pogled do 2070. godine je u europi u Evropi je dan okvir putem ambicioznog zelenog plana. Taj zeleni plan je dalje postavio uvjete za posebne strategije od kojih je vrlo važno istaknuti strategiju bioraznolikosti. Kao što sam malo prije reka, sve počiva od prirode i učinkovitog odgovornog učinkovitog upravljanja resursima koji su ograničeni i koji su nam dani na raspolaganju, a zatim se ide i na zakonodavni paket koji je u javnosti poznat kao Fit for 55, spremni za 55, to su opet određeni kvantificirani ciljevi. Kako je to Hrvatska uokvirila? Dakle, tu brojni su propisi, ali kad govorimo o strategijama, počeli smo od nacionalne razvojne strategije, to je jedan od temeljna četiri stupa, zatim smo prešli na dvije posebne strategije niskougličnog razvoja i strategije prilagodbe klimatskim promjenama, druge zakone, posebne zakonodavne planove, naš nacionalni energetski, posebne zakonodavne akte, naš nacionalni energetski i klimatski plan, te posebne natječaje ulaganja kojima to trebamo činiti sve dio te tranzicije i ono što je ljudima jasno, poput vodnog gospodarstva, smanjivanja gubitaka, očuvanja bioraznolikosti, obnove, restauracije, travnjaka, upravljanja otpadom, jer iz njega isto tako dolaze emisije i uneređuje se okoliš, a nešto je e, relativno novo, poput ulaganja u obnovljive izvore energije, visoko učikovite kogeneracije. Sad idemo isto tako dalje, jer nije e, to kraj priče, postoji drugi, e, postoji drugi elementi energetskog, e, energetskog miksa, postoje druge vrste ulaganja. Sve će to ministarstvo zaštite okoliša zelene tranzicije rješavati u suradnji sa mnogim dionicima, a uz pomoć sredstava koja će nam biti na raspolaganju i čine neke nove fondove? E, nekako ušli smo u Europsku uniju totalno nepripremljeni zapravo za, e, na, u ovom segmentu odvajanja otpada, e, korištenje otpada kao sirovine, zarađivanja u konačnici na tom istom otpadu. Druge zemlje su dosta napravile iskoraka. Kod nas onog trenutka kad treba doći nekakva spalionica, onda se protestuje onda se ljudi bune zašto baš kod mene postoje li nekakvi planovi gdje bi trebale doći u hrvatskoj da bi nam konačno taj otpad postao koristan evo ja ću reći da je fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost onaj koji financira isto tako izradu projektno tehničke dokumentacije za energanu uh -huh. za, energanu, za uh, odlagalište u šibenskokninskoj županiji Bikarce. Treba biti otvoren I reći da se ne može U današnje vrijeme zamisliti Potpuno gospodarenje otpadom Bez svih elemenata koji čine Hierarhiju gospodarenja Pa to su onda i energane One su predposljednje U hierarhiji gospodarenja otpadom Gdje će se one dalje graditi ne, Ja sam ne bi precizirala Ali reći ću da se one uobičajeno Grade u u, sred, u sredinama koje imaju velik broj stanovnika koji imaju snažnu industriju i koje su dakle. koji otpada ima kako ga se ne bi moralo prevoziti. Pa evo, to je, to je logika. To je logika i ta, to se događa po Europi. E, mislim da treba e, da, mislim da mi možemo uložiti veći trud u objašnjavanje, u komuniciranje uh -huh. s javnošću. Razumijem ljudsku brigu treba vjerovati struci treba vjerovati i akademskoj zajednici, treba vjerovati, e, neću reći treba vjerovati, želim isto tako pridonijeti da se vjeruje i javnim politikama i zato je neophodno stalno komunicirati s ljudima. Ja sam i sinač gledala takve projekte, primjerice onaj koji je zaživio u Danskoj, u njihovom glavnom gradu, a isto tako gledala sam one koji su pripremi u nekim drugim zapadnim zemljama Evropske unije, bez toga se neće Moći. dakle u centru jesu u centru u centru bi trebala biti spalionica medicinskog otpada na rebru dosta je i oko toga dignuta prašina to je, Ali projekt, je logično da je tamo najveći kbc u Zagrebu. to je projekt to je projekt koji se su planira sufinancirati iz nacionalnog programa otpornosti i oporavka koliko ja vidim stanovništvo koje koje živi na tom dijelu grada je zabrinuto vezano za mi ćemo naravno biti otvoreni za daljnju komunikaciju kao tijelo uh -huh. koje organizira povjerenstvo za procjenu utjecaja na okoliš dakle mi nismo nositelji mi nismo nositelji investicije naravno no kod nas se odvija odgovorni proces procjene utjecaja na okoliš i on je potpuno otvoren Javnost. Tko bi trebao biti investitor takvih projekata? Pa u ovom slučaju... Investitor... Ne, ne mora biti taj slučaj. Ali različiti. Ko gradi dakle, opće to? U ovom slučaju investitor je k klinički centar Rebro. I u njihovoj ingerenciji i kontrole jel tako? a vi onda još dodatno... Ne, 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 nije to baš, znači investitor je investitor, ko kontrol procjena utjecaja studiju izrađuje ovlašteni izrađivač, procjena se odvija, odvija za procjenu je zaduženo povjerenstvo kojeg imenuje Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije prema hrvatskim propisima procjena se i cijeli taj proces odvija u konzultacijama s javnosti, obavljaju se javni uvidi, a tko kontrolira poštivanje propisa, pa prije svega tu je uvijek državni inspektorat Republike Hrvatske a različita tijela ovisno odgovornostima ne investitor, investitor provodi Investitor provodi, vidjet ćemo hoće li još biti takvih investicija u Hrvatskoj, tko će biti investitor Sektor, hoće li to biti stranci ili će to biti domaća poduzeća koja možda proizvode upravo veći dio otpata koji mogu biti koristiti. Investitor može biti iz javnog i iz privatnog sektora. I time smo završili današnju emisiju. Hvala lijepa što ste bili naš današnji gost. S nama je bila ministrica Marija Vučković. Do slušanja. Hvala. A sada vlada.